Zdravo drugari! Počelo je proljeće i sa sobom donijelo mnoštvo insekata. Ja ću vam pokazati kako da napravite najljepšeg među njima, odnosno leptira. Sve što vam je potrebno je papir u boji, ljepilo za papir i oholijepak, dvije grančice, olovka, makaze, crni marker, štipavica i šljokice. Prvo treba da ocrtamo šaku. Zatim ćemo isjeći nacrtano. Nakon toga ćemo ih zalijepiti. Ovako. Stavimo ljepilo da bi se spojili. Ovo će biti krila leptira. Zatim ćemo nanijeti oholijepak na krila leptira. I prisloniti štipaljku kao tijelo leptira. Dobro pričvrstimo. Zatim ćemo od grančica napraviti antene leptira. Uzmemo oholijepak, nanesemo na štipaljku . Stavimo grančicu, a moramo je pritisnuti prstom dok se lijepak ne uhvati za grančicu. Na kraju možete ukrasiti krila leptira sa šljokicama ili bojicama po želji. Ja ću ovako malo. I naš leptir je završen. Ova aktivnost kod djece postiče kreativnost, razvoj motorike i takozvanu koordinaciju oka i ruke. Nadam se da vam se svidjela ova aktivnost i da ćete je uraditi kod svoje kuće. Bilo mi je drago, budite zdravi i dobri i ostanite doma!